Evo, ja ću se osvrnuti na sve ono što je vezano za političku inicijativu, a tiče se statusa osuđenih Perkovića i Mustača. Ponovit ću, dakle, očito je ovdje se radi o političkoj inicijativi za koju, evo, svakim novim istupom odvjetnika možemo popunjavati taj mozaik. Naime, i sam odvjetnik ove dvojice, Nobilo, je danas jasno komunicirao da je on danas predao zamolnice kako obitelji, tako i njega kao pravnog zastupnika za njihovo ranije puštanje na slobodu, ali time je između ostalog rekao da je on taj koji je kreirao cijeli taj proces, a da je pritom komunicirao sa jednim od generala i da je na taj način došlo do inicijative da određeni broj generala da svoju potporu za ranije puštanje na slobodu ove dvojice osuđenih osoba, dakle Perkovića i Mustača. Time možemo konstatirati, dakle, cjelovito postupanje u svjetlu da je cijeli taj postupak kreiran politički, da su generali pozvani i da su oni dali potporu. Jasno mi je i u nekoliko navrata sam iščitavao što su pojedini generali kazali, da su oni prepoznali njihov doprinos u Domovinskom ratu kao olakotna okolnost. No, ono što je bitno za naglasiti je sljedeće, dakle, da taj njihov doprinos u Domovinskom ratu ni na koji način ne može ih abolirati od zločina koji su počinili u vrijeme režima bivše SFRJ kao djelatnici tajnih službi, kao djelatnici UDBA, a poglavito ih ne može abolirati od presude koja je pravomoćno izrečena u Njemačkoj. Prema tome, dakle, generali su ovdje imali očito plemenit cilj, ali taj cilj, odnosno ta njihova potpora u ovom konkretnom slučaju, po meni, ni na koji način ne može abolirati iste za ono za što su presuđeni, za teško kazneno djelo, ubojstvo, ali samim time ni na koji način ne može ih abolirati od svega onoga što su činili kao djelatnici UDBA, odnosno djelatnici tajnih službi bivše države. Ono što možemo iščitati da je bio pokušaj iz ove inicijative da se rehabilitira cijeli taj sustav, a koji je svo to vrijeme postojanje bivše države vršio likvidacije i ubojstva hrvatskih migranata, hrvatskih državljana po svijetu,